Poštovani prijatelji, ovu godinu s pravom nazivamo korona godina koja je donesla neviđene poteškoće svim ljudima, pa rekao bi u cijelom svijetu, tako i nama. Međutim, i Dinamo nije mogao izbjeći sve poteškoće koje je ta pogana epidemija namijenila ljudima, tako da smo se borili sa puno poteškoća. No, Bogu hvala, bez obzira na sve poteškoće, Dinamo je u ovoj godini postigao takve rezultate da s pravom kažem da je to jedna od najuspješnijih godina kad se mjeri po rezultatima i uspjesima. Jako smo zadovoljni i nadam se i da su naši prijatelji i navijači uživali u uspjesima Dinama. Želim svim prijateljima, navijačima Dinama, iskren čestit Božić, s puno ljubavi, mira i zdravlja. Nadam se da ćete u idućem periodu, u idućoj godini uživati uspjesima našeg Dinama i biti radosni i veseli.